to da bi sve... Samo nemojte pivati. Evo sada da makon. Zašto? Miljuš, gdje ćeš? Ali, miljuš, ali. Kao bi jezik brži. Evo pa što će. Mi iz stranke Centar, ja zajedno sa svojim zamjenicima, gospodinom Bojanom Ivoševićem i gospodinom Antonijom Kuzmanićem, spremili smo svoje znanje, energiju, volju i vrijeme, usmjeriti u to da Split postane grad, da Split postane centar svijeta, strategiju razvoja grada Splita u prvih 6 mjeseci. I nakon toga ćemo započeti izgradnju novog GUP-a, to je možda i najvažniji razvojni dokument za budućnost Splita. U tom novoj strategiji, u novom GUP-u ćemo predvidjeti velike projekte kao što su Istočna obala i Kapulica i njih ćemo napraviti na način da će se u njima oslikavati ambicija i to su samo neki od projekata. Kao što sam rekao, ono što Splitu treba je povratak nade i optimizma i početak jedne nove ere i okretanje nove stranice u razvoju. Projekt novog Splita, projekt novog razvoja Splita nije projekt jedne vlasti, to je projekt cijele generacije. A mi smo spremni taj projekt započeti i mi to želimo i zato tražimo od građana tražiti povjerenje, da daju povjerenje da to započnemo razvoj novog, potpuno novog i drugačijeg kraja.